sia. Znači, bile sino, znači, noć punog mjeseca. Ovaj prizor je dosta juče ujutro, znači, je bile velika izumrica. Znači, nije moglo dođe ovaj sunče, ovaj, mjesečevo, mjesečev se, ali izraza, evo, jutro je ovaj, to se nadoknadilo, ovaj. Znači, sija kao, kao zlato, znači sija. Znači, pod samica vrh Orijena. Ovdje malo, znači, ima leda, treba biti malo oprezan, ovaj. Kogo to ovim dijelom koji je staza, koji je izdržena, pa malo treba ovako sa strane. Još uvijek mekanik snijeg gdje nije istabak. To je izgažen.